Marko Tomaš je publicist, kolumnist, odnedavno i romanopisac, objavio vrlo zapažen roman Nemoj me buditi, ali iznad svega pjesnik. I to pjesnik u onom najboljem starom smislu riječi koji vraća poeziju ljudima, čitateljima i slušateljima. Njegove nadahnute izvedbe zapažene su u cijeloj regiji. Ozon. Kada nakon kratke ljetne kiše zamiriše zemlja i rumen se suton probije kroz oblake kao ljubavnik kroz gužvanu posteljinu, udahnuću duboko tu iznenadnu uspomenu i zapisati nešto o tvojoj otmjenosti koja me upropastila za revoluciju u jeziku i učinila nesposobnim za bilo kakve pregovore. Kada nakon kratke ljetne kiše zamiriše zemlja, u meni se neće srušiti mostovi, ja ću prijeći rijeku i svi će pomisliti kako ti se vraćam, ali davno sam isplanirao neke druge poraze, ne očekujući medalju za hrabrost i svakog te dana uporno zaboravljam. I već sam te toliko puno zaboravio u drugim tijelima pored kojih sam prelazio istu ovu pobunjenu vodu, da te već dugo nikome nisam ni spomenuo. Još te jedino moguće prepoznati u načinu na koji napuštam započete poslove, mijenjam adrese i razvrgavam tuđe zaruke. Kada nakon kratke ljetne kiše zamiriše zemlja, nikad mi ništa na ovom svijetu ne ostane isto i ja tek nalikujem na muškarca za čijim lažljivim glasom si otišla po slabašno svjetlo njegove cigarete, dok je vrijedno smišljao nove načine dezertiranja iz vječnog rata među ljubavnicima, a što se izvrknulo tek u popis njegovih nedjela. Kada nakon kratke ljetne kiše zamiriše zemlja i u meni iznenada ugasnu veliki planov, izgledat ću kao đavo u jeftinom odijelu skrojenom za sredovječne dječake i tu skromnu prigodu u kojoj ću odlutati prema pjesmi, ako igdje začujem pjesmu ili neki drugi oblik prosvjeda protiv himni koje sam pjevao u ime jedne drevne zablude koja nam je slomila srca i pokrenula velike vojske gubitnika. Bog ne zalazi u moju mahalu. Bog ne zalazi u moju mahalu, šalje vjetrove u patrolu. Zimi se privuku s juga, isprazne ulice svojim toplim, mokrim jezikom. Djeca kroz prozore vire u svoju buduću prazninu, žućkastu kao stara fotografija. U tim uskim ulicama veliki snovi imaju smrtni ishod. Zato se na prstima tiho sanja u tim kućama. Bog ne zalazi u moju mahalu, jer mrtvi otuda nikada ne isele, niti ih se itko plaši. Svi vode računa da se uvijek ostane isto, niti ikada itko ode, niti se ikada itko vrati u te sokake u kojima svaka radost i prije nego se odigra postane uspomena. Tu nema tajni i sve je besprijekorno neistinito. Svatko je sve preživio i svatko se rodio u vlastitoj nestvarnosti. Svatko je nekada bio stariji nego danas. Bog ne zalazi u moju mahalu, rijetki sa strane svrate na piće i poslije ne mogu pronaći izlaz ni grad oko tih ulica, niti druge sokake na kraju tih sokaka. Tu su i kuće i ljudi potekli iz rijeke skrivši se nad sivim stijenama, među divlje kupine i murve, od kojih pločnik postane nalik na košulje mrtvih vojnika. O njima se tu šuti, ali ponekad zapjeva. Nemamo ih kome predati, a i njima se ne ide. Zimi, kiše, suze tjednima, mokri psi na svakom pragu, mačke stražare na prozorskim daskama, cvijeće u dnevnim boravcima, diše glasnije od ljudi. Bog ne zalazi u moju mahalu, mi smo preuzeli njegove dužnosti. Ako budemo mirni, ništa se strašno neće dogoditi. Ostaćemo djeca sa svojom djecom u tišini, dijeliti tugu kao loše karte, u licima živih prepoznavati mrtve, sklanjati se od toplog vjetra, na hladnom sušiti rublje, ponekad se vraćati u rijeku, ne ići nikuda, a biti sve dalje i dalje i dalje.